Pratimo priču o Kutini kao gradu koji je u cijeloj Hrvatskoj prilično brutalno i prilično plastično pokazao kako funkcionira lokalna politika ponekad, odnosno kako se kupuju vladajuće većine. O tome što se događa u Kutini razgovaramo i sa mojim sljedećim gošćem, to je gospođa Jasminka Molnar, oporbena vijećnica SDP-a u Kutinskom gradskom vijeću. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Za početak, podsjetnik gledateljima na sve ono što se događalo i događa se u Kutini. U fokusu gradonačelnik gospodin Babić i njegov odnos sa gradskim vijećem. Vrlo mu je bila važna podrška gradskog vijeća i u tom smislu oslanjao se na svog partnera Kljakića, tada prvog čovjeka kutinskog HSLS-a, a vrlo važnu ulogu u čitavoj priči imao je i zastupnik Kinderman. To su bili njegovi partneri, odnosno to je bila osovina koja je trebala osigurati mirno vladanje u Kutini. A što je bio alat za čitavu tu priču? Uz ostalo, tvrtka koja se zove Eko Moslavina, jedno od komunalnih poduzeća u vlasništvu prije svega Kutine, ali još nekoliko jedinica lokalne samouprave. U tom poduzeću razvijao se odnos u kojem se očekivalo od osobe koja je bila na čelu Eko Moslavine, odnosno broj zadnje dane, ako to tako mogu reći, gospođe Cvrtila, da izvršava zadatke koje će omogućiti mir u gradskom vijeću. Evo kako je to izgledalo u praksi, to znamo zahvaljujući tome što je gospođa Cvrtila u jednom trenutku te razgovore počela snimati. Otkud to njemu informacija sam ja osobno tražio se za posjetitelja? Evo to, ja sam najvjerojatnije tražio. No, kad si gledam stvari kjerom. Ili ne znam, možda su priči. Ma ne, to ti je... Ti traže i ovoga. Ali za to je ovaj gradonačelnik Vukovara završio zatvor. Razumiješ? Ja, da sada meni neko prijeti i da neko ima snimke da ja tražim da se zaposli sin gradskog vijećnika da bi imao potrebnu većinu u gradskom vijeću, ja zbog toga odem u zatvor. A ako ništa, ja se zbog toga vučem po sudu. Gospođo Molnar, jeste li bili iznenađene kad ste čuli i vidjeli ove snimke? Pa moram priznati da ne, zato što je to dugogodišnja praksa u gradu Kutini da gradonačelnik i njegovi sljedbenici upravo rade to. Na neki način potkupljuju ostale vijećnike i na taj način ostvaruju većinu u gradskom vijeću. Ove snima koje smo sad vidjeli, to ne znam da li ste shvatili, to se radi o, na neki način o utjecaju jednog lokalnog građanina, ne znam kako bi to objasnila, koji u stvari drži anonimni portal i koji njih ucjenjuje. I sad je riječ bilo o njemu, znači on kao osoba u principu nevažna u gradu ucjenjuje ovako značajnu i snažnu ekipu i oni o tome upravo razgovaraju. Pritom problem je vrlo jasan gospodinu Babiću, on je svjestan da ono što on radi je u slučaju vukovarskog gradonačelnika završilo zatvorom. Tako je, da. Mislim, on je svjestan, no međutim negira to, on i smatra da to što je napravio, da je to bilo legitimno. Uostalom, evo, ja imam i ovdje zapisnik sa sjednice gradskog vijeća od prije 4 godine, kad je gradonačelnik, možda iz neznanja, ali tad izjavio da u principu je to legitimno. On to naziva da je to demokracija. Ja imam ovdje isječak iz tog zapisnika gdje on otvoreno kaže, a naravno i to stoji javno na stranicama kutina.hr, gdje on kaže da je legitimno, on smatra da je to legitimno, da ako je u koaliciji, da koaliciju mora zadovoljiti i na taj način ostvariti većinu u vijeću. Pogledajmo još jednu snimku koja pokazuje na koji način se zadovoljava partnere, odnosno čega se sve boji gradonačelnik Babić u slučaju da u Eko Moslavini ne budu svi zaposlenici zadovoljni onime što im je obećano, odnosno što je obećano njihovim zaštitnicima u gradskom vijeću. Te žene koje su sad zaposlene, između ostalog, koja je izgojila, ta mene bude došla tušit. Mm-hmm. Zašto ti me tušla? Pa zato što... Pa si ti zaposlen? Pa ja sam rekao, ja sam joj preporučila. Da, ona je tamo iz mjesne vodi, jel da? Ona je tamo iz mjesne vodi. Da li mislite da za godinu dana ljudi moji svi izgojili? Kako mislite budući ljudi na taki način? Da, ja ne započem na Gojilu više voditi mjesto odbora. Kako mislite, kako ti misliš, ti samo gledaš firmu. Kako ti misliš u izbore ići ili ne misliš ići? Kako da ja ljudima ti pogledam oči?
Ko će donijeti te glasove? Uvijek je pak, ja sjećam kad smo bili u ovoj prije 4 godine. Ti ćeš tu, to su ljudi koji čak slušaju i koji će odraditi što je stvari. Ozbiljnog partnera imao je u Kljakiću gradonačelnik Babić cijelo to vrijeme. Međutim, ja moram priznati kad sam slušao te snimke da me uzostalo fasciniralo da oni kao da zaboravljaju ko je gdje koga u kojem trenutku namjestio. Da, veliki su apetiti, moraju zadovoljiti naravno ne samo dvije stranke, HSLS i HDZ, nego je tu još ovih manjih satelita u njihovoj koaliciji. Fascinantno je u stvari kako su to otvoreno razgovarali i to je ono što je žalosno, što oni smatraju da je to normalno. No, međutim, nije normalno i sami smo rekli da je kažnjivo čak i do 8 godina zatvora. Ima li ikakvih informacija o Kutini i je li se državno odvjetništvo pokrenulo? Je li napravilo kakav korak u pokušaju da rasvijetli ovu schemu? Koliko znam, uzeti su dokazi, ali nakon toga ništa, evo, nemam saznanja o tome. Inače, kada je priča eksplodirala u javnosti, kada je gospođa Cvrtila na portalu 24 sata objavila prve snimke, gospodin Babić morao je pred mikrofone, mislim da je vrijedno podsjetiti se kako je izgledala ta konferencija, kako je on to tada tumačio i kako se iskreno začudio kad su ga novinari pitali namjeravali podnijeti ostavku. Ja Adrijani Cvrtili nisam nikada rekao da ona mora zaposliti ne samo od Kindermana sina, nego bilo koga u toj tvrtci ako taj radnik ne treba, ako je on neki višak, da bi on tamo bio samo zato što je nečiji sin ili član neke stranke. Moj savjet je bio Adrijana zaposli ili nekog inženjera građevine ili strojarstva, nekog iz tehničkog dijela. Istina, i tu su se pojavila imena, neko od novinara me nazvao, pitao koji je taj Smola, on nije član HDZ-a, njegov tata je član i on je inženjer strojarstva i praktički kao što smo predložili financije, tako smo i nju. Ona nije trebala njega primiti, nije trebala niti ovu gospođu za financije. Ne kažem da oni laže, nego mogu reći da vi malo izmjenjujete i iskrivljujete riječi ili niste njih pražljivo slušali, a možda niste ni sada mene slušali kada sam to odgovarao. Niste mi još odgovorili na pitanje, je li lažu ovi ljudi? Ovi ljudi neki ne govore istinu, ali većina njih je navučena da govori ono što paše direktorici. Znate li, gospodine Babiću, da postoji snimka? Da. Znate, na kojoj vi govorite da ste najvjerojatnije osobno tražili zapošljavanje Kindermana. Znate to? Ne znam ja što postoji. Ne znate, dobro, čitat ćete sutra u 24 sata. Da, postoji. Jel sad povlačite ono da Kinderman laže? Ne, ja kažem da može postojati koje kakve snimke. Ovako postoji, samo je ta snimka izvađena iz konteksta. Nije izvađena iz nikakvog konteksta, ja sam napisao, nije izvađena iz konteksta. Da, ali ima i neki drugi razgovor koji je bio, koji ja nisam snimao. Ja sam s njom komunicirao samo za one ljude koji su se meni žalili. Razmišljate li o ostavci? Gdje je ostavci, čega? Gradonačelnika Kutine. Ne. Ako će stranka to od vas tražiti, jeste li spremni podnijeti ostavku? Pa ne mogu ja podnijeti ostavku kad su mene izabrali građani, i mene stranka izabrala. U međuvremenu gospodin Babić više nije član HDZ-a, međutim vidjet ćete uskoro i dalje skladno surađuje sa zastupnicima HDZ-a u gradskom vijeću. Kako su reagirali građani Kutine na sve ovo? S jedne strane nisu bili iznenađeni zato što je to dugogodišnja praksa, ali s druge strane evo pozdravljaju građani istup direktorice Komoslavine koja je prozvala otvorenog gradonačelnika i predsjednika i potpredsjednika gradskog vijeća. Međutim, gospodin Babić čini mi se nije previše opterećen ovom pričom i schema funkcioniranja nastavlja se i dalje. Jedan primjer, gospodin Kinderman koji se ovdje spominje i zbog kojeg se brine gospodin Babić, jer on je rekao, sam priznaje da mu se zaposlili sina, dobio je još jednu nagradu, možemo tako reći, još jedan mandat u nadzornom odboru tvrtke Komunalni servisi.
Tako je, nažalost, evo, ispada da je predsjednik gradskog vijeća Kljakić bio na neki način žrtva. On je odstupio sa svoje pozicije predsjednika, no međutim potpredsjednik koji je također u aferi i to značajnoj ulozi, on je ostao i dalje potpredsjednik, ne razmišlja o ikakvoj ostavci, ali je dobio, kao što ste i rekli, tu nagradu u nadzornom odboru. Što je najžalosnije, naravno, gradsko vijeće je to podržalo zato što su tamo poslušnici koji, naravno, rade onako kako kaže gradonačelnik. E sad, problem koji ova država, čini mi se, doista ima jest način na koji tretira ljude koji u nekom trenutku odluče, smognu hrabrosti i odluče razotkriti procese koji su se događali. Dakle, gospodin Kinderman, junak ovih snimki, koji uvjetuje svoju podršku, nastavlja dobivati nagrade, a gospođa Cvrtila, kako stvari stoje, odnosno kako čitavu priču zamišljaju gospodin Babić i njegovi suradnici, vrlo brzo više ne bi trebala biti direktorica Ekomoslavine. Da, raspisan je natječaj, naravno gradonačelnik je reagirao na nekorektan način, smatra da direktorica nije dobro obavljala svoj posao, što je jako čudno zato što na skupštini koju on predsjedava je izglasao izvješće od Adrijane Cvrtile za prošlu godinu jednoglasno. A onda nakon toga je došlo na gradsko vijeće gdje su upravo njeni članovi iz njene stranke, iz HSLS-a, odnosno vladajuće HDZ-a, bili protiv izvješća, što je naravno kontradiktorno i uopće nema nikakve veze sa zdravim razumom. Naravno da direktorica je u tom trenutku reagirala. Idemo sada pogledati kako je to izgledalo sinoć na gradskom vijeću Kutine. Dakle, isječak iz rasprave u kojoj gospodin Babić traži od gradskog vijeća da podrži kandidata kojeg je, kao što ćete čuti, on ocijenio najboljim da zamijeni zviždačicu gospođu Cvrtila na čelnom mjestu Ekomoslavine. Nitko u dvorani od zastupnika vladajuće većine ne spominje razlog zašto je odjednom potrebno mijenjati čelnu osobu u Ekomoslavini. Nitko niti riječju ne spominje ovu aferu. Gospođa Molar, koja je naša današnja gošća, pokušala se na samom početku usprotiviti ovakvom razvoju događaja. Tražila je adekvatnu dokumentaciju prije nego što bi se eventualno podržalo. Interesantno je kako je lekciju dobila od novog predsjednika gradskog vijeća, odnosno kako on zamišlja to što se može smatrati prihvatljivom političkom raspravom, a što ne. Mi ćemo biti protiv ovog prijedloga jer nije dostavljena kompletna dokumentacija. Hvala. Uvažena vijećnica Jasminka Molnar, znači opet ste došli pred govornicu, niste se držali teme dnevnog reda. Znači nemojte me iskušavati, ja možda izgledam na prvu mutavo. Znači, tema je bila prijedlog odluke izboru kandidata za direktora, a vi sad vučete paralelu koliko godina dana unazad. Da, vezano s temu. Kako vezano s temu? Kako to može biti vezano s temu? Ja sam iz hrvatskog jezika, kad imamo esej o nečemu ili kako se to već prije zvalo, šta je tema? Ako fulaš temu, dobiš jedan, ali tako? Zbog čega u materijalima za gradsko vijeće nisu pripremljeni, odnosno predani vijećnicima, kompletni materijali, odnosno dokazi o tome da je osoba koja je predložena i najkompetentnija. Znači, osnovno, program rada, životopis. Koji postupak je proveden na način koji nema neku zakonsku formu. A na kraju gradonačelnik svojom osobnom također ocjenom predvidio da je gospodin Husnjak dao najbolje rješenje. Što se tiče životopisa i takve stvari, mislim da tu smo malo ograničeni s obzirom na zaštitu osobnih podataka, ali naravno da se uvijek može to kasnije objaviti ako gospodin Husnjak bude htio, uvijek može objaviti svoje osobne podatke, a za sada ono što je bitno s aspekta stručne službe i odluke gradskog vijeća da ti kandidati, odnosno taj kandidat ispunio formalne uvjete i da dao najbolje viđenje, a to je na kraju daje gradonačelnik i taj koji daje ocjenu. Gledajući ukupnu situaciju ovog izbora i to, ipak morate imati razumijevanje sada da smo mi izašli sa imenima van, ko su sve kandidati, sa njihovim životopisima i tako dalje. To bi bilo predmet nepotrebne rasprave, mislim. Vi ako imate povjerenje u nas, stvarno mislim da bi trebali sa velikom većinom i barem možda i svi zajedno prihvatiti ovaj prijedlog. Radi se i o nestranačkoj osobi, znači ne može mi se i tu prebacivati da sam bio vođen tim nekakvim dijelom. Tko je za?
skladno i čini mi se vrlo poučno. Mnogo toga smo naučili od Gradskog vijeća Kutine. Za početak, možda će i drugima biti interesantno čuti u Hrvatskoj da se ne moraju objavljivati životopisi jer to brani GDPR. Mislim da je to stvarno nekorektno, odnosno nije obrazloženje na mjestu. Osobito, i to sam ja navela u obrazloženju, a predsjednik gradskog vijeća me opomenuo, rekao da nije u skladu sa tematikom, a u stvari je, jer prije godinu dana upravo kod izbora ravnatelja Pučkog otvorenog učilišta, bez obzira što je to ustanova, nije tvrtka, je se upravo tražilo i program rada i životopis i na taj način evo su mogli vijećnici odlučiti, odnosno podržati ili ne podržati osobu koja bila predložena. Kaže gradonačelnik Babić, kad bi mi sad pokazali životopise, onda bi se zbog čitave ove priče, a to je priča o kupovanju većine u gradskom vijeću, onda bi se, kaže, razvila nepotrebna rasprava u javnosti. Da, gradonačelnik Dosta je iskren, moram priznati, gospodin Babić. Da, i u aktualnom satu, obzirom da se meni građani javljaju stvarno sa hrpom problema, postavila sam mu jedno općenito pitanje da li možemo organizirati bar jedno mjesečno aktualni sat sa građanima, na koji način će direktno gradonačelnik odgovarati građanima na njihova postavljena pitanja, no međutim gradonačelnik je u tom trenutku odgovorio negativno. Znači on ne želi da sudjeluje ikakvim javnim raspravama okupljenih veće skupine ljudi jer očito se nečega boji. Međutim, čini mi se da on smatra da, zahvaljujući većini, u kojoj su i dalje HSLS-ovi zastupnici, iako nominalno više nisu HSLS-ovi, kad se pita gospodina Hrebaka, on gura što je više moguće od sebe čitav slučaj Kutina. U međuvremenu, gospodin Babić, čini mi se, relativno skladno i mirno brodi kroz ovu aferu. Da, oni na taj način ignoracije žele u stvari reći da je sve u redu, da je taj način postupanja dosadašnjeg normalan i da će vjerojatno to sve se zataškati. Direktorica će biti smijenjena, sve će biti kako je i bilo. No, međutim, evo, ja se nadam da će naši državni aparati djelovati i da taj postupak, odnosno ova afera, neće završiti pod tepihom. Da rezimiramo na samome kraju kako je to zamislio donačelnik. Dakle, postoji direktorica tvrtke koja je na svojoj funkciji još uvijek danas. Imala je pozitivne reakcije na svoje financijske izvještaje sve do ovoga trenutka. Međutim, u isto vrijeme gradonačelnik Babić u ime Kutine kao većinskog vlasnika Ekomoslavine izabrao je kandidata kojeg će predložiti na nadzornom odboru, odnosno na skupštini Ekomoslavine, gdje opet on ima većinu, što znači da su, nažalost, gospođi Cvrtila, koja je odlučila izaći u javnost, odbrojani dani na njezinom radnom mjestu. Ispada da je to tako. Ono što je čudno u ovom slučaju, da je samo u Ekomoslavini raspisan natječaj za direktora. Mislim, ako je već htio to na neki način provesti legitimno, zašto nije onda raspisao natječaj za sve tvrtke u gradu? Raspisao je samo za Ekomoslavinu. Naravno, zna se iz kojeg razloga. Odluka je takva. Ovo je što je bilo na gradskom vijeću je u stvari čak i nevažna odluka, jer glavna odluka se donosi na skupštini. A kao što smo čuli i od pročelnika, gradonačelnik je, bez obzira što je imao povjerenstvo za odabir osobe na direktorsko mjesto, on je taj koji je u stvari odlučio. Naravno, vidjet ćemo što će se događati dalje. Interesantno je, međutim, zašto ovo naglašavam? Zato što je u slučaju nekadašnjeg gradonačelnika Požege i nekadašnjeg zastupnika HDZ u Hrvatskom saboru Puljašića ista takva situacija bila. Isto tako je čovjek, gospodin Vites, koji je upozoravao na ono što se događalo, završio prvi na cesti, a o Puljašićevoj odgovornosti sudovi tek trebaju odlučiti. Kako nakon ovoga očekujete da će izgledati ostatak mandata ovog gradskog vijeća, odnosno većine u ovom gradskom vijeću i gradonačelnika Babića? Ja smatram da bi potpredsjednik Kinderman trebao dati ostavku, a osim toga i ostaviti se djelovanja u nadzornom odboru kao člana. Predsjednik gradskog vijeća Kljakić je već dao ostavku na svoju funkciju i jedan i drugi, znači gradonačelnik i predsjednik, su izašli iz svojih stranaka. To je na neki način dobar put, ali se bojim da će stati na tome. Gradonačelnik, kad se ja kao oporbena vijećnica suprotstavim, on vrijeđa, čak seksistički. Moram priznati što nikako nije korektno od njega. Na neki način mi to daje snagu i nadam se, evo, da ću ja bar ustrajati u gradskom vijeću djelovati protiv takvih kao što su oni što se tiče
korupcijskih radnji. Gospođo Molnar, hvala na gostovanju u današnjoj emisiji. N1 naravno prati aferu Kutina i dalje. Hvala vama na pozivu. Ostanite s nama u nastavku emisije o prilično bizarnoj raspravi koja se sinoć vodila u Hrvatskom saboru o kontekstu te rasprave u europskim odnosima i vezano za europske teme. Naš gost bit će Predrag Matić.